Orkestar Carevi Milan Marjanović je zaslužan za veselo raspoloženje, za atmosferu danas ovdje u našoj novogodišnjoj emisiji produkcije Kruna i hvala ti Milane puno što si sa tvojim carevima došao. Hvala i vama na pozivu, uvijek ćemo se odazvati vašem pozivu. Puno radiš, 2018. je bila dobra? Jeste, radimo puno, stvarno imam puno posla, uvijek je veselo, super je za sada. Ono što nas spaja, ne samo ovako privatno, kad se čujemo je i poslovno ove dvije krune, kao što vidiš. Tako je, to je kruna. Tako da smo mi... Naš zaštitni znak. Tako je, ti si snimio ovaj, kakvo kolo? Carsko kolo, tako je, carsko kolo. Kolo koje sam ja inače uradio za sve careve. Da kažemo samo sa kojom si ekipom danas bio, kako se zovu momci? U sastavu klavijatura Ćira, bubanj Dragan, violina Zoki i naravno moja malenkost. I svi su carevi. Svi su carevi. Hvala ti puno. Hvala vama.